strasti na političkoj sceni Dubrovačko-neretvanske županije uzavrele nakon što je HDZ-ov Nikša Sentić prozvao Srđe Grad i Most za neprirodnu koaliciju u županiji, Božo Petrov danas odgovara i poručuje kako nije bolest sve što boli. Bivši gradonačelnik, a aktualni gradski vijećnik komentirao stanje u turizmu danas, poručio kako turistička zajednica nije imala niti jednu mjeru za privlačenje posjetitelja, te da su i oni i gradska uprava u neku ruku podbacili. Mislim da kao što grad spao, te spao i ove institucije. Gdje je zapela provedba plana upravljanja, dokument je izglasalo gradsko vijeće i nakon toga nije se pokrenulo praktički ništa. Na čekanju su izmjene potrebnog zakona, a za to vrijeme odluke o javnim površinama i drugim segmentima plana praktički se donose preko koljena. Visoke temperature i velike vrućine imaju loš utjecaj i na životinje. Posjetili smo Žarkovicu i provjerili kakvo je stanje, ali i na koji način reagirati ukoliko vidimo životinju u potrebi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku. Nastavlja se užarena situacija na županijskoj političkoj sceni. Nakon što je HDZ-ov Nikša Sentić izjavio kako su Srđevci i Most u neprirodnoj koaliciji u županijskoj skupštini, danas mu je odgovorio čelnik Mosta Božo Petrov. Zakazivanje termina tematske sjednice o novom trasiranju za projekt Centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje otvorilo je pravu prepirku na političkoj sceni. Već je jasno kako HDZ i koalicijski partneri takvu inicijativu neće podržati, no oporba je ujedinjena. Potpredsjednik Županijske skupštine Nikša Sentić za Dubrovačku televiziju izjavio je sljedeće. Držim da te inicijative, dakle Srđe Grad i Mosta, su neprirodne inicijative. Inače, neprirodna koalicija unutar oporbe koji jedni drugom potpisuju zahtjeve za tematske sjednice. Navode o koaliciji, kaže Sentić, podupiru i navodi jednog vijećnika. Tome svjedoči i vijećnik oporbeni koji je potpisao i koji je rekao da u suštini nije znao razlog zašto je potpisao, ali je vraćao uslugu. Tako da nije u redu u tom dijelu što rade i držim da je... Dakle, te inicijative Srđe Grad i Most, jedno politikanstvo koje ne može proći. Na reakciju nije trebalo dugo čekati, čelnik Mosta Božo Petrov poručuje, navodi HDZ-a, su smiješni. Gle, tko o čemu? HDZ o prirodnosti koalicija. A to vam je za umrit od smije, to je negdje u rangu opusa Samuela Beketa. Bubnu pa onda ostanu živi. Ako ja dobro razumijem, oni s ovim kažu da je njihova koalicija sa SDSS-om temeljena na političkoj trgovini prirodna. A to što nama Srđ da potpise kako bi upozorili da ljudi sa autizmom nemaju adekvatne uvjete za život je neprirodno. Petrov smatra kako vladajuća većina nije navikla raditi. Ukratko, nije bolest sve što boli očito. I očito je da županijskoj vlasti je neprirodno raditi, pogotovo tijekom ljeta. Najavio sam im da će raditi i radit će. Zato neka prestanu kmečati, primaju plaću za to. Čelnik Mosta tvrdi, o koaliciji nema ni riječi. Ja nemam koaliciju. Ja imam zdravu pamet, logiku i volju za rad. A bilo bi im dobro da to što prije potraže kod sebe. Podsjetimo, tematska sjednica o novom trasiranju za Lučino Razdolje zakazana je za 24. kolovoza. Iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske očitovali su se o okolnostima jučerašnjeg događaja na Korčuli u kojem je život izgubio francuski državljanin. Riječ je o nezgodi prilikom ronjenja koja se zbila jučer oko 18 sati u uvali Zaklopatica na Korčuli. Policijski službenici su tvrdili kako je 46-godišnji francuski državljanin oko 16 sati ronio na dah kod uvale Zaklopatica na otoku Korčuli, pokušavajući zaroniti u spilju koja se nalazi na dubini oko 30 metara. Kako nakon određenog vremena nije izronio, drugi francuski državljanin, koji se nalazi u gumenjaku, zaronio je za njim i pronošao ga u besvjesnom stanju. Plovilom lučne kapetanije 46-godišnjak je prevezen u Vela Luku gdje mu je pružena liječnička pomoć, međutim bezuspješno. Drugi francuski državljanin prevezen je u KBC Split
gdje je zadržan na daljem liječenju. O svemu je obaviješteno nadležno državno odvjetništvo. Brojke posjetitelja su daleko iznad očekivanih, hvale se tako vladajući i prisvajaju si zasluge za promociju u SAD-u, uspostavu međunarodnih letova i dolazak sve većeg broja posjetitelja. No nekad gradonačelnika, danas gradski vijećnik Andro Vlahušić tvrdi kako ne ide baš sve u pravom smjeru. Njegovo je mišljenje da je grad previše pasivan. Istu kritiku uputio je i turističkoj zajednici. U usporedbi s rekordnom 2019. brojke su ove godine sve bliže 80% rezultata. Ponose se time iz grada, a gradonačelnik Mato Franković ponovno se putem Facebooka obračunao sa svima koji su se usudili pomisliti drugačije. Okomio se ovaj put na medije koji su, kaže, naklonjeni Istri. Moja poruka tim turističkim stručnjacima jest kako je Dubrovnik konačno naučio, jer uspjeh jedne destinacije ne mjeri se isključivo brojkom ostvarenih noćenja. Drago mi je što su zapravo brojni istinski turistički stručnjaci uvidjeli što Dubrovnik radi na prekretnici turizma. Odlučili smo se za održivost i kvalitetu u odnosu na prije, kada je Dubrovnik zbrajao svoje uspjehe neodrživošću, nedovoljnom kvalitetom pružene usluge i ostvarenom visokom brojkom noćenja. Bivši gradonačelnik, danas gradski vijećnik Andro Vlahušić, smatra kako Franković ima krivi pristup tematici turizma i turističkog razvoja. Ako gledamo posljednjih mjesec dana, rezultati su dobri, no problem je, kaže, što nemamo dnevnih posjetitelja. Vidimo da grad može živjeti i samo sa smještajnim gostima kada bi ovo bilo trajno. Međutim, nažalost, nije trajno. Mi smo danas od početka godine negdje na 30% samo ukupnih noćenja. Kada uzmemo isječak, to je dobro. Međutim, u Hrvatskoj ćemo biti vjerojatno polovica najneuspješnijeg dijela Hrvatske. Smatra Vlahušić da je niz pitanja iz područja turizma nedovoljno razjašnjeno, ali i da institucije nisu najbolje odradile svoj posao. Sama turistička zajednica grada Dubrovnik nema niti jednu mjeru koja je bila usmjerena prema atraktivnosti grada Dubrovnika. Amerikanci dvije aviolinije lete samo zato što je Hrvatska bila jedina destinacija u kojoj je bilo dozvoljeno letiti bez ičega. Drugo, avio dolasci su nešto što su Britanci otvorili. Prema tome, nisu imali jednu jedinu aktivnu mjeru. Uspomene na Dubrovnik, znanje o Dubrovniku je enormno, a bilo bi znatno bolje da smo imali aktivnu ulogu turističke zajednice grada Dubrovnika, nažalost to nismo imali. Grad se ponašao pasivno, mišljenje je gradskog vijećnika koji zagovara veće planiranje, ali i analizu podataka na kraju sezone. Grad Dubrovnik je koordinator svih aktivnosti. Ja samo kažem da mi sada imamo prošle godine i ove godine imamo živi eksperiment. Koga nismo htjeli, nismo ga tražili, ali nam se dogodio. Sada možemo točno uspoređivati što je bilo u predkrizno razdoblje od 15. do 19. možemo vidjeti što je ove godine i nama treba potpuno jasni odgovor. Što je nosivi kapacitet turizma u povijesnoj jezgri, koliko je smješteni kapacitet grada Dubrovnika i koliko nam treba dnevnih posjetitelja, koliko ih možemo primiti. To su tri jednadžbe, a da istovremeno kvaliteta života grada Dubrovnika se ne naruši, mislim da kao što grad spava, te spavaju ove institucije. Podsjetimo, dolaskom na poziciju gradonačelnika Franković se hvali uspjehom u smislu rasterećenja povijesne jezgre od velikih gužvi, iako se Dubrovnik i 2019. našao na listi gradova koje upravo zbog velikog broja posjetitelja u ljetnim mjesecima treba izbjegavati. Na valu turista očito je malo tko očekivao, vidljivo je to po ispunjenosti kapaciteta ove godine, ali i nedostatku radne snage, stoga se postavlja pitanje hoće li nam zarada zamagliti oči i dovesti do toga da analize potencijalnih grešaka padnu u drugi plan. Na tržištu rada situacija nije bajna. Od druge polovice srpnja turizam u Dubrovniku krenuo je u dobrom smjeru, međutim vraća se problem nedostatka radne snage jer se veliki broj sezonskih radnika odlučio zaposliti na sjeveru. Predsjednik udruge ugostitelja Dubrovnik Ante Vlašić kaže kako se i sam suočio s takvim problemom. Odluka Dubrovačko-neretvanskog stožera o tome da ugostiteljski objekti na krajnjem jugu počinju raditi čak 15 dana nakon ostalih u državi napravila je značajnu štetu. Smatraju tako ugostitelji koji ističu kako su se našli u neugodnoj situaciji pa su prisiljeni spašavati sezonu. Pa još uvijek su te restrikcije rada koje su nametnute strane stožera, koje su primarni problem. Drugi problem je sada ovaj što se pojavljuje, što nas iznenada zahvatio posao, a nismo mogli biti na vrijeme spremni da imamo dovoljno ljudi.
Nažalost, to je odluka koja je donesena od strane lokalnog stožera, županijskog stožera, vrijeme kad se otvarala ostatak Hrvatske da se nama produži zatvaranje još za 15 dana je rezultiralo da smo mi izgubili jedan veliki broj sezonaca koji su otišli raditi na sjever. Mi smo konkretno izgubili 4 sezonaca koji bi meni trebali biti oslonac za 2 nova lokala koja otvara. Da situacija nije zavidna pokazuju i redovi ispred ugostiteljskih objekata koji se stvaraju zbog manjka zaposlenika, ali i restrikcija koje su donijele nove mjere. Pa pazite, mi smo imali sličnu situaciju 2016. i 2017. dok još uvijek nisu bile dozvoljene, odnosno povećanje kvote za zapošljavanje radnika iz drugih zemalja. Tako da identična situacija se događa sada, ali moramo shvatiti da nije samo to razlog, nego razlog su i restrikcije u kapacitetima sjedećih mjesta na terasama u restoranu. Znači nama su svima u prosjeku četvrtinu do trećinu smanjeni kapaciteti, tako da jednostavno nemate više mjesta za onoliko broj ljudi koji ste prije mogli primiti. Unatoč manjku zaposlenika i njihovom naglom odlasku iz naše županije, ipak je po pitanju brojki situacija nešto bolja u usporedbi sa prošlom godinom, kad je epidemija još bila u povojima. Veći je broj zaposlenih, naravno, s obzirom da je puno veći volumen posla. Evo, ja se iskreno nadam da više neće dolaziti do restrikcija, da će se ukinuti ove ograničenja u radu, da ćemo jednostavno u normalnom formatu moći poslovati, normalno zapošljavati ljude i držati ih malo duže vremena na plaći, tako da nemaju potrebe da idu negdje drugo. U evidenciji nezaposlenih trenutačno je 23% osoba manje nego u srpnju prošle godine, a među najzastupljenijima su administrativni službenici, prodavači, diplomirani ekonomisti, vozači automobila, čistači te komercijalisti. Porast potražnje za radnicima svakako ne olakšava situaciju ugostiteljima, ali se ipak snalaze u situaciji u kojoj su se našli te se nadaju pozitivnom ishodu sezone. Nakon što je usvojena sjednici gradskog vijeća o planu upravljanja, danas se u javnosti može čuti malo. On je, čini se, na čekanju, a problemi koje bi on trebao riješiti, rješavaju se, poručuje oporba, gotovo pa autokratski. Plan upravljanja je usvojen, svi su bili zadovoljni, jednoglasno digli ruke, ali nakon te sjednice na neki način kao da smo zaboravili što moramo raditi. Nama on treba definirati sve ove komunalne stvari koje smo riješili, upravljanje turistima, carrying capacity, javne prostore, depopulaciju grada, ostatak onog što se plan isto upravlja su prostorni planovi koje moramo donijeti, komunalna infrastruktura, moderne tehnologije 21. stoljeća na ovome području. Mi imamo stvarno ispred sebe brdo posla i ako ga želimo riješiti moramo krenuti raditi. No, čini se kako je za sad sve na čekanju, barem do sljedeće sjednice gradskog vijeća. I ono što je velika žalost da ćemo izgubiti još jednu godinu u nekakvoj pripremi da bi počeli. Vrlo brzo ovaj prvi period plana za koji treba vrijediti će isteći. Znači, krucijalno je napraviti upravljačku strukturu, postaviti ljude koji rade na planu i početi se baviti s problemima. Za sada, prošlo je neko vrijeme, na neki način mislim da smo okrenuli glavu jer zahtjeva potpuno drugačiji način upravljanja nego što je bio do sad. A upravo su zagovornicom gradskog vijeća na zadnjoj sjednici temu plana aktualizirali vijećnici stranke Srđe Grad. Na sjednici gradskog vijeća smo dobili odgovor da će nas najvjerojatnije na sljedećoj sjednici dočekati izmjene tih osnivačkih ugovora koje bi Zavodu za obnovu dale potpune ovlasti da provodi taj plan upravljanja. Marčinko poručuje, u plan je uložen velik trud velikog broja ljudi, pa govoriti o njemu kao mrtvom slovu na papiru nije u redu. Mislim da nije nekako pošteno i fair govoriti o tom planu kao takvom, s obzirom na to koliko su zapravo građani i struka i svi oni koji su bili uključeni uložili truda i rada. Ono što mi očekujemo do kraja godine je da ta upravljačka tijela zaista postanu, budu oformljene i da se prve aktivnosti koje su se već trebale implementirati počinju i implementirati. Jer plan upravljanja podrazumijeva demokratičnost, veću uređenost i organizaciju.
Mislim da se Dubrovnik sada u trenutnoj situaciji nije uopće snašao. To vidimo na svim primjerima komunalnih problema koji su se dogodile u zadnjih mjesec dana, prljavštine, nereda, buke i nekakvih diskriminacija koje se događaju prema građanima grada Dubrovnika. Tako da jednostavno moramo znati da za te stvari, za takvu razinu kompleksnosti problema, zaista nam trebaju ta upravljačka struktura, a ne jedan centar odlučivanja, jer ipak ovo je demokracija, nije neki drugi vrsta vladavine. Mislim da smo nešto donijeli i onda brže bolje zaboravili, da to nismo tako učinili, danas ne bi opet imali ove probleme koje se ponavljaju o javnim površinama, gdje će nam političari donositi bez konsenzusa sa bilo kime drugim, definirati kako treba dodjeljivati javne površine. Iste one stvari, nećemo otkupiti ni jedan stan, nećemo napraviti ništa što smo propisali. Na potezu je sada grad, već 30. kolovoza je, kako doznajemo, sljedeća sjednica gradskog vijeća. Dolazak vrućih dana, osim na nas, u velikoj mjeri utječe i na životinje. Kako se najbolje pobrinuti za njih, ali i kako pomoći onima za koje se nema tko pobrinuti, provjerila je Ivana Pavlić-Pavlina, koja je posjetila Žarkovicu. Žarkovica je jedno od rijetkih mjesta u gradu koji se još uvijek trudi olakšati životinjama sve vremenske neprilike u kojima se nalaze. Koliko je to težak, ali i emotivan posao, najbolji su pokazatelji životinja koje u duploj mjeri vraćaju pruženu ljubav svim volonterima. Na Žarkovici je uvijek ekstremno. Dakle, kad je u gradu 30, u noći 33 i sijava iz kamena užareno i zaista zna biti strašno. Mi obično ne kukamo ljeti, zato što na vatrogasci dva put ili jednom tjedno dolaze vodu, voda se stalno mijenja, čini se hlad, nastoji se zaštititi svaka beštija ono maksimalno da im ne bude vruće. Posebno stari kućki kojima vrućina užasno smije. Dakle, sve naše snage volonterske u tijeku ljetnih mjeseci usmjerene su na tu osnovnu zadaću. Oni bez hrane mogu preživjeti, ali bez vode ne mogu više od jednog dana. Svi mi znamo brinuti u sebi u trenucima u kojima nam je to najpotrebnije, ali životinje su te kojima je potrebna pomoć i koje u niti jednom trenutku ne mogu brinuti same o sebi. A vrućina i toplinski val koji nam dolazi nikako im ne ide u prilog. Teško je gledati koliko je ljudski nemar odgovoran za scene koje se svakodnevno viđaju na ulicama, a jako je malo onih koji taj problem prepoznaju, ističe sam Brajilo. Ptice su žedne u prirodi, u urbanim sredinama. U Zagrebu su umirali golubovi na ulicama pored toliko ljudi koji su pored njih prolazili. Dakle, vrućine su ekstremne i gore nego što su bile prije. Jasno je da su klimatske promjene načele ovu planetu. Tako se događa i vani. Ježevi kolabiraju, ptice jednostavno više ne mogu se pomaknuti. Onog momenta kad im se da malo vode, nakon par minuta već budu bolje. Ljudi nisu svjesni koliko su zapravo u mogućnosti pomoći malim znacima pažnje, ali i dati primjer drugima oko sebe. Ja apeliram i u ovom prigodom da ljudi iznose vani vodu, uhlad, dovoljne posudicu od sladoleda, bilo kakvu malu posudicu, presjeć bocu, ima milion načina za improvizirati, ostaviti vanka u hladu, neđe frešku vodu za ježeve, za ptice, za kornjače, gušterice, pčele, ose, svi oni umiru od žeđi, a nama je lako otvoriti rubinet, upaliti klimu, stanuti u hlad, neđe ispod stabla, ako ga ima, oni to sebi ne mogu priuštiti jer je, kažem, opet ovo ekstremno najvruće. Dobro je znati i na koji način pružiti pomoć ukoliko dođe do onih najgorih scenarija. Ako se dogodi da životinja doživi toplotni udar, simptomi su drhtanje, malaksalost, isplažen jezik, baljenje, onda se treba ili odmah hitno u veterinara, ako nisu simptomi jaki, onda ga pokriti šugamanom, natopljenim vodom, ohladiti ga, staviti u hladnu prostoriju i zabaviti se s njime dok mu ne bude bolje. Na svakom je pojedincu odgovornost da se osvijesti, jer nekad je potrebno jako malo, a nekome će značiti jako puno, pogotovo kada je riječ o pomoći onima kojima je pomoć iznimno potrebna. Kao i svakog ljeta oko spomendana Svetog Lovra, večeras nakon ponoći na nebu će se moći promatrati meteorski roj suze Svetog Lovra. Iz Zajednice tehničke kulture otkrili su što će sve građani moći vidjeti, ali i što moraju napraviti kako bi doista uživali u ovom nebeskom spektaklu.
Ljubitelji astronomije i nebeskih događanja večeras će moći uživati u kiši meteora, poznatijoj kao suze Svetog Lovra. Najpoznatiji meteorski roj Perseidi, koji se pojavljuje obično oko spomendana Svetog Lovre, pa tako ima i prikladni naziv suze Svetog Lovre, gdje večeras očekujemo znači, maksimum tog roja, znači sa noći sa 11. na 12. kolovoza, gdje se očekiva oko 100 meteora da će proći unutar jednog sata. A zbog vedrog neba predviđa se i dobra vidljivost. Iako nebeski spektakl traje cijelu noć, sjekavica ističe kako će se najbolje vidjeti nakon ponoći. Pa večeras je maksimum, znači ovih nekih stotinjak meteora na sat, ali kroz ovih par dana se može gledati svako večer, samo večeras očekuje baš maksimum, pa smo zato i danas najavili ovaj događaj. Iako Zajednica tehničke kulture ove godine ne organizira gledanje, svi zainteresirani ovaj spektakl ipak će moći promatrati. A evo i kako. Pa svakako da potraže što mračnije mjesto, znači gdje nema ni javne rasvjete, ni slično, tako da najbolje negdje u prirodi, na nekoj planini ili negdje sa strane gdje nema osvjetljenja. Preporukano da ponesu nešto sa sobom, da mogu staviti na tlo, da mogu leći, jer tako najbolje će moći onaj gledati. Trebali bi znači negdje od koje danije s ponoća, bar pola sata, sat izgubiti na tom i zasigurno će vidjeti meteore. Dodaje kako će se ovaj nebeski događaj moći vidjeti i golim okom, a za sve one bez astronomskog iskustva otkrio je i što mogu očekivati. Pa vidit će nekakve trakaste putanje tih meteora i koje su osvjetljene, tako da kad vide znači na čemu se radi, jer to nije svakodnevna pojava da se to stalno vidi na nebu. Obično kad gledamo nebo, samo kratko vidimo mjesec, zvijezde, eventualno možda koji planet tipa Venera ili nešto najbliže, ali svakako vidit će onaj večeras to kad budu gledali. Inače, iz Zajednice tehničke kulture najavljeno je i pokretanje astronomskog društva, te veći broj astronomskih aktivnosti na koje se mogu prijaviti i svi zainteresirani. Stigli smo do sporta. U Splitu je održan plenum klubova Treće Hrvatske nogometne lige i u koja počinje 28. kolovoza. Predsjednik plenuma i ujedno nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919 Perovićan danas je pred našim kamerama otkrio detalje sastanka, javnosti poručio. Gošk Dubrovnik ide u borbu za prva dva mjesta Treće lige Jug koja vode u jedinstvenu Treću nogometnu ligu. Izučeni su parovi za novu nogometnu sezonu Treće Hrvatske nogometne lige Jug, u kojoj će i ove godine igrati Gošk Dubrovnik 1919. Predsjednik Dubrovačkog kluba ujedno je presjedao plenumom, a istaknuo je kako je ova natjecateljska godina prekretnica jer se od iduće igra jedinstvena Treća liga Jug. Mi smo nedavno na sjednici predsjedništva kluba donijeli odluku da idemo u borbu za ta dva prva mjesta. Ove druge kriterije, osim nešto što je potrebno na izgradnji stadiona, jer je tu javna ustanova, nije se iskazala, to moram javno reći. Igralište je, travnjak je u katastrofalnom stanju, tamo ljudi su zaposleni, ništa ne rade. Teško je, ali ne i nerealno zaočekivati kako će se Lapaski stadion ušminkati, jer trenutačno ne zadovoljava kriterije za novu jedinstvenu ligu. Imat ćemo razgovor sa gradonačelnikom sa molbom da nam se dodijeli malo više sredstava s jedne strane i s druge strane da se podupru ti radovi koji su potrebni da udovoljimo tim kriterijima. Kriteriji se nisu značajno povećali, ali je tragedija u tome što mi ne zadovoljavamo ni po današnjim kriterijima da igramo u ovakvoj Trećoj lizi gdje ima pet skupina na nivou države. Vičan je istaknuo kako će se vrlo vjerojatno na prvoj ili drugoj sjednici gradskog vijeća donijeti odluka o raspisivanju međunarodnog i javnog natječaja za izgradnju novog stadiona u Lapadu. To će biti vrlo zahtjevan projekt i bit će vrlo zahtjevno od strane onoga ponuditelja koji se bude, bit će za njega vrlo zahtjevno onoga ko se javi na taj međunarodni natječaj. Da li će to biti Supernova, to vam ne mogu reći. Ima prema informacijama koje ja imam,
više zainteresiranih subjekata koji su spremni graditi taj stadion u sklopu kojeg bi bile podzemne garaže, shopping centar i tako dalje. A s obzirom na to da je nogomet u našem gradu tek treća liga, zanimalo nas je li spajanje dva dubrovačka kluba u konačnici bila dobra ideja. Pa što je donijelo novo? Donijelo da su prestali sukobi, prestali su tenzije i mislim da će to dobro, kako ste ga nazvali, iz tog spajanja će se tek reflektirati onog momenta kad se napravi stadion i kad uđemo u stupanj natjecanja gdje pripadamo. A to je sigurno, ako nije prva liga, to je sigurno druga liga koju će biti samo 12 klubova. A hoće li se treća jedinstvena liga igrati na stadionu Lapadu, doznaćemo za nešto manje od godinu dana, ali po ovome sad kako je stanje na stadionu Lapadu, teško je zavjerovati kako će se u Dubrovniku igrati treća jedinstvena nogometna liga. A start nove sezone treće Hrvatske nogometne lige Jug je 28. kolovoza. Gošk Dubrovnik 1919 je domaćin ovdje na stadionu Lapadu. Ugostit će nogometni klub Slogu. Jutros na stadionu u Lapadu umjesto travnatog igrališta osušena trava i krugovi jednakih dimenzija. Kontaktirali smo ravnatelja javne ustanove Sportski objekti Dubrovnik Lukšu Klajića koji nam je dao odgovor na pitanje što se dogodilo s lapadskim travnjakom. Pa nažalost, kako smo čuli od stručnjaka koji su bili na terenu i tretirali su već jedan put travnjak, sutra će drugi put, došlo do gljivičnog oboljenja samog travnjaka, a na način uslijed visokih temperatura i naravno vlage koja pogoduje za stvaranje takvog procesa na samom travnjaku. Travnjak se u biti već popravlja, to se dogodilo prije nekih 10-15 dana, već se sad situacija je bolja nego što je bila i vjerujem da će se za narednih 15 dana još više popraviti, a ono što nam je sljedeći korak nakon saniranja širenja zaraze, tretiranje travnjaka, čepiranje, dosijavanje samog travnjaka, to ćemo napraviti početkom rujna jer sada vegetacija nije pogodna. Mislim, vrijeme nije pogodno za takav proces tretiranja travnjaka. A također na Lapadskom stadionu, na onih 100 metara tartan staze, traju pripreme članova atletskog kluba Dubrovnik za novu sezonu. Malih atletičarki i atletičara iz dana u dan je sve više, a uvjeti sve lošiji. Donosimo dojmove članova nakon treninga i očekivanja trenera od ove sezone. Nakon mjesec dana pauze vratili su se svakodnevnim aktivnostima mali ljubitelji kraljice sportova. Na prvom današnjem treningu u grupi njih 30, a za naše su kamere rekli zašto su se odlučili baš za atletiku. Atletiku mi mama bila predložila i onda sam probala tjedan dana i svidjela mi se. Sviđa mi se i prijatelji su mi tu i baš mi je lijepo. Nije mi teško trenirati, ali ako imaš volje sve se može. Ođe sam atletice već od 2019. Sviđa mi se zato što u vrtiću sam bila isto jako brza i trenirala sam brzku školicu, a oni ti tamo govore koji sport je dobar i meni su rekli atletika. I eto, da treniram atletiku, jako mi se sviđa. Ja sam iz Orašca i dolazim svaki dan s autobusom i svaki drugi dan treniram i nije mi teško. Trener zadovoljan odazivom, a ističe kako su treninzi većinom ujutro, a poslijepodnevni termini su uglavnom rezervirani za još mlađe članove. U grupama imamo od 20 do 30 djece, još je to ljeto, još je sezona u tijeku, tako da se djeca kupaju i rade sa roditeljima, ko tu pomaže malo od stariji, tako da očekujemo se da će se pre kraju 8. mjeseca i početkom 9. gotovo vratiti sva djeca, tako da će nas biti u velikom broju, jedno 100-130 sigurno. Mnogi atletičare zavoljeli su ovaj sport zahvaljujući svojim roditeljima, a ispričali su nam kako je sve krenulo. Zato što sam svaki dan išao s mamom i tatom u Gospino polje i trčao. I onda smo mi prestali i onda sam se upisao u atletiku i onda je sad volim trenirati. Je li ti teško svako jutro ili svako drugi dan trenirati ovdje? Nije. A što ti je najdraže? Pa najdraže mi je trčati, radi dionice. Pa počeo sam prije mjesec dana, sviđalo mi se
trčati to i želio sam osvojiti ovu medalju, da sam vidio da to mogu i eto. Natjecanja počinju za možda mjesec dana. Da. Kako se spremaš? Evo, treninze su svako jutro. Je li teško? Pa nije baš, evo. Mislim da sam dosta dovoljno brz i mislim da će biti ova medalja. A što ti je najdraže? Pa trkat se. Uoči početka nove sezone Atletski klub Dubrovnik organizira ljetnu školu koja počinje 30. kolovoza. Detalji o ljetnoj školi dostupni su na službenoj Facebook stranici Atletskog kluba Dubrovnik. Iz Državnog hidrometeorološkog zavoda upozoravaju kako je za naše područje izdan crveni meteoalarm koji znači ekstremno visoke temperature. Detalje o vremenu u danima pred nama donosimo u vremenskoj prognozi. Pretežno sunčano te i dalje vruće. Uz dnevni razvoj oblaka vrlo je mala vjerojatnost za poneki popodnevni pljusak u gorju. Vjetar u unutrašnjosti slab, na Jadranu u noći i ujutro slaba i umjerena bura, danju sjeverozapadni uz obalu i jugozapadni vjetar. Najniža temperatura zraka od 16 do 21, na Jadranu uglavnom od 23 do 28, a najviša između 31 i 36 stupnjeva Celzijevih. U našoj županiji sutra tijekom dana moguć razvoj umjerene naoblake, no neće biti oborina. Temperature i dalje visoke, posebno u dolini Neretve. U moru je 27. U gradu sutra jutro sunčano uz visoke temperature koje će se nastaviti i tijekom dana, a kretat će se oko 30 stupnjeva Celzijevih. Vjetar slab zapadnog smjera. Kraj radnog tjedna i početak vikenda na krajnjem jugu obilježit će obilje sunčanog i vrućeg vremena. Dnevne temperature kretat će se iznad 30 stupnjeva, a tek lagani vjetar južnog smjera moguć je u ranim jutarnjim te večernjim satima. Slično kao i prethodnog dana, biometeorološke prilike u unutrašnjosti Hrvatske bit će razmjerno povoljne. Visoke temperature zraka koje tijekom noći mogu uzrokovati slabiji san i kod manje osjetljivih skupina ljudi, uzrokovat će nastavak opasnosti od toplinskog vala i nepovoljne biometeorološke prilike na području Jadrana i u unutrašnjosti Dalmacije. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije i od 20 sati pogledajte emisiju Ljetni džir. Pratite nas i na našem portalu dubrovačkiportal.hr i službenom YouTube kanalu. Lijep pozdrav, do sutra.